Što je osteoporoza? Osteoporoza pogađa ljude slabljenjem kostiju i uzrokuje teške prijelome, osobito u starijoj populaciji. Ova porozna koz bolest je posljedica iscrpljivanja kalcija koji čini kosti krhkim i lakšim za lomljenje. Ovo stanje, koje obično pogađa osobe starije od 50 godina, može se spriječiti ili poboljšati prehranom bogatom vitaminima, tijelovježbom i pravilnim liječenjem. Budući da su frakture kostiju u osjetljivim područjima poput kuka i kralježnice toliko štetne i skupe, trebamo se pobrinuti da smanjimo rizik od osteoporoze. Neki faktori su izvan naše kontrole. žene su više pogođene nego muškarci, abijelci i jazici više od latinosa i crnaca zbog genetike. Također neki lijekovi ometaju zdravlje kostiju. Tako da su oni koji se liječe za neke bolesti skloni osteoporozi. Međutim, prehrana bogata kalcijem i vitaminom D, s puno vježbi na otvorenom, potiče zdrave kosti. Kalci se prirodno nalazi u ribama, tofu, mliječnim proizvodima i tamno zelenom povrću. Dnevni dodatak osiguraće da vaš uno zadovoljava prehrambene zahtjeve. Dok nismo stari oko 30 godina, naše kosti su vrlo jake, dobivaju na masi i fleksibilne. To je zato što zamjenjujemo više koštanog tkiva nego što ga oduzimamo u procesu resorpcije. Imamo dosta kalcija za snagu i kolagen za fleksibilnost. U srednjim godinama, naša tijela gube bitku protiv resorpcije, a remodeliranje kosti počinje slabiti tkivo. Osteoporoza može u ovom trenutku diagnosticirati reumatolog. Oni uzimaju posebnu vrstu rentgenskog snimanja kako bi izmjerili BMD, mineralnu gustoću u kostiju. To na rezultat veći od minus 1 znači zdrave kosti, minus 1 do minus 2,5 znači da ste u opasnosti da razvijete bolest, a rezultat manji od minus 2,5 označava osteoporozu. Šteta koja nastaje zbog prekida uzrokovanih osteoporozom uključuje produženu hospitalizaciju, smanjenu pokretljivost ili trajnu onesposobljenost. Kičima, kukovi i zapešća najvjerojatnije će se slomiti jer gube masu i postaju krhki. Budući da osteoporoza često ostaje nedijagnosticirana do prijeloma kostiju, ponekad je nazivati ih im lopovom. Vrlo je važno, kada se dijagnosticira izbjegavati rizične aktivnosti koje bi mogle uzrokovati pad također lijekovi se mogu propisati da bi se zaustavilo slabljenje koštanog tkiva